Dobroveče, dragi gledatelji. U većini regija naše zemlje sutra je očekivana destabilizacija koja će uzrokovati pad temperatura, kišu, susnežicu i oblačnost. U dijelovima istočne i centralne Bosne početak sedmice će proticati uz pad atmosferskog pritiska, te će se vrijednosti zraka vraćati u normalu. Tokom dana će gotovo posvuda biti padavin u vidu kiše, a dnevni maksimum iznosit će u Zvorniku 11 stepeni. Zrake sunca u Sembiri i Posavini prognozirane su u Bijeljini i Brčkom, sa temperaturom zraka od 12 stepeni, što je svakako niže nego prethodnih dana. U prvom dijelu dana temperature će iznositi oko 1 stepen iznad nule, a kako dan bude odmicao, pristizaće oblačnost. Na zapadu i severozapadu kulminacija oblaka bit će sutra u Velikoj Kladuši, dok će ostatak zahvatiti kiša pa i susnežica. Živa u termometru još uvijek će pokazivati relativno toplo vrijeme, pa će najviša dnevna iznositi 12 stepeni u Banja Luci. Utorak će u Livnu i Gadsku proticati uz pristizanje susnežice, a da li će zima nastupiti tek sada, ostaje nam da saznamo u narednim danima. Vrijednosti zraka kretaće se od najniže 7 do najviše 14 stepeni. Naredna dva dana u susjednoj Hrvatskoj pristići će pad atmosferskog pritiska, koji će donijeti nestabilno vrijeme praćeno padavinama. U Srbiji će, pored kiše idućih dana, biti zabilježen pad kako jutarnjih, tako i dnevnih temperatura. Od gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu, gdje će u prvom dijelu dana biti zabilježeno približno 5 stepeni ispod nule. Toliko vremenu. Hvala vam na pažnji i ne propustite pogledati vaše omiljene serije samo na OBN televiziji.